Ono što smo danas još htjeli reći je da tražimo ostavku glavne državne odvjetnice Hrvoj-Šipek. Razlog tome je da ovo dokapitalizacija o kojoj smo danas govorili se događa i kroz DORH, s obzirom da su angažirane strane revizorske kompanije koje su lažno vještačile. I to je ono što se događa i u HEP-u konkretno, gdje vi imate sada pravni spor, gdje su se novci izvlačili iz HEP-a, financirali su se odvjetnička društva iz kojih je potekao glavni tajnik HDZ-a Katičić, da bi se s time financirali privatni detektivi. Sličnu situaciju imate ovdje i u Agrokoru. Ono što mi gledamo kao na DORH je da je on nadstranački i kroz sve ovo vrijeme bio vezan na vladajuće strukture. Primjerice, Cvitan, koji je bio državni odvjetnik glavni, je zaustavio USKOK u procesu protiv Agrokora. A zašto? Zato što mu je sin bio zaposlen u Agrokoru. Da ne govorimo o masonu Jeleniću i da ne govorimo sada o Hrvoj-Šipek koji itekako je na pozivu Andreju Plenkoviću i jedino njemu odgovara. Prema tome, naš danas apel je da gospođa glavna državna odvjetnica da ostavku ako ima još imalo srama u njoj i da jednostavno se skine ta ljaga sa jedne od najvažnijih institucija u Republici Hrvatskoj. Evo, to je naš stav po pitanju glavnog državnog odvjetništva.